Poštovani gledatelji, dobrodošli u novi poslovni kutak. U ovoj emisiji donosimo sljedeće teme. Na sjednici Zagrebačke županije donesen proračun za 2024. godinu. Predstavljanje studije geotermalnog potencijala u Svetoj Nedelji. Zagrebačka županija održala je svoju 12. sjednicu Županijske skupštine. Najvažnija donesena točka dnevnog reda je usvajanje proračuna županije za 2024. godinu u iznosu nešto većem od 256 milijuna eura. Na sjednici Županijske skupštine Zagrebačke županije donesen je proračun za 2024. godinu. Proračun iznosi nešto više od 256 milijuna eura, a usvojen je sa 29 glasova za, 7 glasova protiv i 4 suzdržana. Zagrebačka županija je pred donošenjem proračuna za 2024. odnosno projekcije 5. i 6. godinu. Planiramo iznos od 132 milijuna eura, što je značajni iznos i značajnije povećanje. Prije svega to povećanje odnosi se na izgradnju škola i športskih dvorana koje kanimo financirati jednim dijelom iz nacionalnog plana oporavka i otpornosti, a drugim dijelom iz vlastitih sredstava proračuna Zagrebačke županije. Pa evo, Klub vijećnika SDP-a neće podržati proračun za 2024. godinu. Iz niza razloga, jedan od glavnih razloga je to što zaista nije, vjerujemo da nije realno planiran. Tu činjenicu je potvrdio i sam pročelnik na sjednici kada je priznao da rebalans i podatke iz rebalansa koje je župan predložio zapravo da nisu realni, da će se ti prihodi i ostvariti. Zato mi s pravom i sumnjamo da sve što je predloženo ili većina toga što je predloženo ovim proračunom za sljedeću godinu nije realno planirano i pitanje da hoće li se ostvariti. Za Upravni odjel za gospodarstvo i fondove Europske unije planirano je 19,4 milijuna eura, od čega je najveći dio siguran za energetsku obnovu. Kad govorimo o iznosima za gospodarstvo i poduzetništvo, onda govorimo o 20 milijuna eura, što znači da ćemo značajno pripomoći financiranju naših poduzetnika. Nakon što smo proveli niz uspješnih projekata iz energetske obnove, prijavili smo se naravno na nove natječaje i moramo izraziti zadovoljstvo na novim pozivima za energetsku projekata. Odobreno nam je 5 projekata, trenutno vrijednost obnove tih projekata je nešto više preko 15 milijuna eura, a iz EU fondova za te projekte nam je odobreno 6,3 milijuna eura. Riječ je dakle o 5 objekata, tu su i dvije škole u Svetom Ivanu Zelininu, jedna škola u Ivaniću, zgrada, upravna zgrada Zagrebačke županije u Ivanić gradu i objekt doma zdravlja u Samoboru. Dakle, tih 5 projekata će ići iduće godine na energetsku obnovu, a ujedno moram kazati da su i 3 objekta još na rezervnoj listi, a to su objekt škola u Jakovlju, zatim dom zdravlja u Ivaniću gradu i zgrada doma zdravlja u Velikoj Gorici. Evo, vjerujemo i nadamo se da će možda i ti objekti još dodatno sa rezervnoj listi ići u energetsku obnovu i da će nam biti odobrena još. Treba izdvojiti planiranih 12 milijuna eura za Upravni odjel za promet i komunalnu infrastrukturu, od čega se preko pola navedenog iznosa odnosi na županijski linijski prijevoz putnika. Županija je prva u Republici Hrvatskoj krajem 2021. godine sklopila ugovore o javnim uslugama za javnolinijski prijevoz na području Zagrebačke županije. Ti ugovori sada se približavaju kraju, tako da treba pokrenuti sve postupke za organizaciju istog prijevoza za razdoblje od sljedećih 7 godina, koliko je moguća organizacija prijevoza prema zakonu. U tijeku je postupak prethodnog savjetovanja sa zainteresiranom javnošću, gdje se mogu gospodarski subjekti javiti i dati eventualno neke primjedbe na elemente natječaja ili mreže linije koja je sastavni dio te dokumentacije. Financijski okvir za sljedećih 7 godina iznosi prema procijenjenoj vrijednosti javne nabave oko 52 milijuna eura, od čega Zagrebačka županija osigurava 25% predmetnog iznosa, a Republika Hrvatska
75% predmetnih sredstava. Na kraju treba istaknuti da je na sjednici donesen i drugi rebalans proračuna za 2023. godinu, čime je proračun uvećan za 1,28% u odnosu na prvi rebalans. Grad Sveta Nedelja održao je konferenciju na kojoj je predstavio studiju geotermalnog potencijala istražnog prostora geotermalne vode Sveta Nedelja 2. Izrada dokumentacije tijekom faze istraživanja geotermalne vode na području Svete Nedelje financirana je mehanizmom Europskog gospodarskog prostora. U Svetoj Nedelji održano je predstavljanje svega odrađenog vezano za studiju geotermalnog potencijala istražnog prostora geotermalne vode Sveta Nedelja 2. Studija uključuje prikupljanje, sistematizaciju, analizu i interpretaciju geofizičkih podataka. Evo danas je prezentacija dosta učinjenog pitanju geotermalne energije u Svetoj Nedelji. Mi smo u jednoj fazi projekta gdje moramo prezentirati što smo do sad napravili, tako da imamo ovdje i stručne suradnike iz tvrtke Goda koji će nam to prezentirati. Sa nama su tu i predstavnici Agencije za ugljikovodike i naši partneri Ekoplodovi i ostala zainteresirana javnost. Evo, u nekoj smo fazi gdje smo napravili određena istraživanja, danas ćemo to predstaviti javnosti. Ovo je, ja bih rekao, jedan strateški projekt gdje dvije godine radite, ali u principu nemate baš previše toga fizičko vidljivog za prikazati, ali je jako bitno da pratimo korak i da idemo korak po korak kako bi došli do krajnjeg cilja, a to je u principu iskorištavanje geotermalnih potencijala na području grada Svete Nedelje. U sklopu studije su snimljeni novi geofizički podaci, 30 magnetotelurskih točaka. Cijela studija je zapravo koncipirana da smo u njoj objasnili od geotermalnih sistema u množini koji postoje u Svetoj Nedelji, što znači od mjesta upoja u prošlosti geotermalne vode, dubine poriniranja, mjesta gdje se sada mogu pronaći optimalne točke za eksploataciju, to je za istraživanje pa naknadnu eksploataciju, a izdvojili smo 4 zone. Uz analizu postojećih i publiciranih podataka i rezultata dosadašnjih istraživanja odredit će se geološki, fizikalni, geokemijski, petrokemijski parametri ležišta. Znači, to je vrlo geološki složeno područje, makar na površine ne izgleda, znači tu postoje temperature u smjeru prema podsusedu od 35-40 stupnjeva, što možda u ovom trenutku se nama čini vrlo malo, ali u Francuskoj se na taj način već cijeli gradovi oko takvih temperatura griju. Prosječna temperatura je 70 stupnjeva, dok nekakva maksimalna, recimo konzervativna, iznosi 90 do 100. Eventualno, ako će bušenje pokazati, moglo bi biti nešto više, ali nije profesionalno govoriti o većim brojkama. Jednostavno, moramo obaviti sva ta istraživanja kako bi odredili najpotentnije točke, kako bi došli do potencijalnih fluida ispod zemlje koji će nam dati najveću količinu energije. Naravno, to je jako rizičan postupak, tako da idemo ono korak po korak da sve skupa obuhvatimo i da smanjimo u principu taj rizik pogreške, a u budućnosti naravno želimo razvijati sve ono što nam i geotermali pružaju. Sada to jako ovisi o toj istražnoj bušotini, o kapacitetima i što će nam ona kao takva donijeti od rezultata. Nakon izrađene studije kreće se s izradom idejnog projekta bušotine Sveta Nedelja GT2 s ishođenjem lokacijske dozvole i idejnog projekta bušenja bušotine. Došli smo do kraja i ove emisije. Pratite nas i sljedeći tjedan kada donosimo nove zanimljive priče iz gospodarskog i poduzetničkog svijeta. Doviđenja. We'll be right back.